23. svibnja i zapravo sama procedura oko upisa je identična onoj kako smo ustanovili prošle godine. Dakle, u ovoj pedagoškoj godini nismo ništa mijenjali vezano uz odluke o upisima, mjerilima i tako dalje, tako da je sam postupak potpuno poznat. Ono što ćemo, isto kao što je bilo i prošle godine, dakle, mi objaviti je 19. lipnja inicijalne rezultate, dakle, to su prvi rezultati upisa i nakon toga 10. srpnja takozvane pune rezultate. Osim ove načelne informacije, iskoristila bi danas priliku da kažem nešto, da podsjetim kako su bile okolnosti prošlih upisa i zapravo anticipirajući to da vas zanimaju i naša očekivanja oko toga kako će to biti ove godine, evo dozvolite da podijelim par informacija. Znači, podsjetit ću da smo prošle godine imali nezapamćeno veliki broj zahtjeva, preko 30% više zahtjeva nego u godini ranije. Jedan od glavnih razloga za to bila je činjenica da smo prvi puta od 2016. dozvolili upis djeci koji su korisnici mjere roditelj-odgojitelj. Ali s druge strane, ono što primjećujemo kroz nekoliko godina, a prošle godine izrazito izražen trend, je da se roditelji sve ranije odlučuju upisati djecu u jaslice. Tako da smo prošle godine od svih zahtjeva, 70% je bilo zahtjeva za jaslice i 1000 više nego godinu prije, što očekujemo i povezujemo sa činjenicom da izgleda zbog veće zaposlenosti zapravo češće oba roditelja rade i doista onda zahtjevi za vrtić, odnosno za jaslice, idu sve ranije i u sve većem postotku. Jer kao što znate, sami broj novorođene djece i isto tako onih koji polaze u školu je relativno stabilan, a mi imamo sve veći i veći broj zahtjeva. To znači da se trendovi oko upisa u vrtiće mijenjaju i, kažem, roditelji sve češće i sve ranije odlučuju upisati djecu.